Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Kod gospođe Đurđe došla sam na jedan domaći liker od ružinih latica. Znači, ruža, majska ruža, potrebno je koliko? 30 deka latica za 1 litru voćnog likera u voćnoj rakiji. Predivno, tako predivno. Evo ga. Znači, voćna rakija. Ne napiju se, nije da ti ono baš. Ne. Super je. Ne, tako nije slaki, odličan. Ja sam to popila zato. Da, ono, bravo. Do sljedećeg susreta. Hvala vam, gospođa Đurđa. Predivno. Izvolite, živjela, doktorice. Živjeli. Odličanje. Ja treba ga napraviti, treba se truda uvijek za sve. Treba osjećati, treba ljubavi, osjećati treba. Moja mama se razgovara s cvijećem.